Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji, gledate radosnu vijest. Klapa Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice u suradnji s nadbiskupskim ordinarijatom u Splitu snimila je TV koncert duhovnih skladbi pod nazivom Misao svijeta. Uživajte u skladbama prožetim evanđelskim vrijednostima. Sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoje. Na vam je
Sate za zimlju sve žujne ruke, što znojem stoji duh nam rove. Gle zove mora sred mora muke, neka nas stoje zvijezde. Najsjajnija zvijezdo neba kršćansko, pomozi nas, Mario. Najsjajnija zvijezdo neba kršćansko, predveđe zvona tvoja. Sate za zimlju sve žujne ruke, što znojem svojim kruh nam rode. Gle zove mora sred mora muke, neka nas tvoje zvijezde najsjajnija zvijezdo neba kršćansko, pomozi nas, Mario. Najsjajnija zvijezdo neba kršćansko. Вечна звезда сияйна, за облаци не є трати, не віддіє смертного, само серце за само звезду слути, и для нее вечна слава, на рамовод лежи племя, к ней зикарю Иисуса. Как се роди, можда право носата, към нас усе страшно глупо затворила райска врата. Senza mio bruke, o per oggi pure buona, na, o prosciua
da baš to Getsemanesko. Sveta pod oce drona, recite mi gdje je ona, daj nas je zapasio.
hoću li moći izdržati. Kad se budemo gledali oči u oči, kad se budemo sreli ja i ti, sjeti se za zemljo Hrvatska krvlju natopljena. Kuda tvoje krvi potoci uviru? Hoćeš li se ikad suzam oškropljena otkupiti grijehu, dovinuti miru? Zalivena, milo, zemljo
Hristos.